Lijep pozdrav i dobrodošli na prezentiranje poziva energetska obnova zgrada javnog sektora. Prije nego što krenemo, važno je napomenuti da se ovaj poziv trenutno nalazi na javnom savjetovanju, stoga nije isključeno da temeljem komentara na poziv prije samog službenog donošenja, odnosno objavljivanja poziva, se dese određene izmjene u odnosu na ovo što ćemo danas proučiti. Također, kao što sam i naglasio, poziv trenutno, s obzirom da je na savjetovanju, nije javno dostupan, odnosno nije otvoren i nema još roka za dostavu projektnih prijedloga. No krenemo mi na predmet poziva. Pozivom će se sufinancirati izrada projektne dokumentacije te energetska i kružna obnova postojećih zgrada javnog sektora, no ujedno moguća je i kružna obnova postojeće napuštene zgrade. Poziv definira napuštenu zgradu kao postojeću zgradu koja se ne koristi, nije u funkciji i nije održavana, ali je moguće staviti u funkciju bez kompletne rekonstrukcije. Ona ima kompletnu vanjsku ovojnicu te tehničke sustave nužne za uporabu zgrade, pri čemu nije bitno jesu li tehnički sustavi funkcionalni ili ne. Predmet sufinanciranja mogu biti postojeće zgrade javnog sektora koje nemaju oštećenja od potresa iz 2020. godine, su obnovljene od potresa iz 2020. godine u skladu sa Zakonom o obnovi zgrada oštećenih potresom ili imaju konstrukcijska ili nekonstrukcijska oštećenja koja nisu posljedica potresa, ali u sklopu energetske obnove planiraju sanirati predmetna oštećenja. Obnoviti se mogu cjelovite zgrade javnog sektora, dio cjelovite zgrade javnog sektora, kompleks zgrada javnog sektora ili dio kompleksa zgrada javnog sektora. U kontekstu društvene djelatnosti koja se spominje u ovom pozivu, ona se odnosi na djelatnosti koje su izlistane na ekranu, a koje se tiču odgoja i obrazovanja, društvene djelatnosti, odnosno kulturnih djelatnosti kao što su kazališne, audiovizualne, knjižničarske, arhivske, muzejske i slično, zdravstvene djelatnosti, djelatnosti socijalne skrbi, djelatnosti pravnih osoba s javnim ovlastima, sudskih i pravosudnih, sportskih djelatnosti, vatrogasnih djelatnosti, djelatnosti zaštite i spašavanja i slično. Prihvatljivi prijavitelji na ovom pozivu su tijela državne vlasti i državne uprave, jedinice lokalne i područne, odnosno regionalne samouprave, javne ustanove ili ustanove koje obavljaju društvene djelatnosti, vjerske zajednice koje obavljaju društvene djelatnosti i udruge koje obavljaju društvene djelatnosti. Postoje 4 vrste obnova koje su prihvatljive u kontekstu ovog poziva, a odnose se na integralnu energetsku obnovu, koja je kombinacija više mjera energetske obnove, a najbitni faktor kod zgrada bez statusa kulturnog dobra je ušteda godišnje potrebne toplinske energije od najmanje 50% u odnosu na stanje prije obnove, a u slučaju zgrada sa statusom kulturnog dobra postizanje minimalne uštede od 20% godišnje toplinske energije ili minimalne uštede od 20% godišnje primarne energije. Dubinska energetska obnova obuhvaća mjere energetske učinkovitosti na ovojnici i tehničkim sustavima te rezultira uštedom godišnje potrebne toplinske energije za grijanje i primarne energije na godišnjoj razini od najmanje 50% u odnosu na stanje prije obnove. Dakle, glavna razlika je da se integralna energetska obnova prvenstveno odnosi na uštedu toplinske energije, dok dubinska energetska obnova mora obuhvatiti uštedu i toplinske i primarne energije. Sveobuhvatna energetska obnova obuhvaća optimalne mjere unapređenja postojećeg stanja zgrade, te osim mjera energetske obnove uključuje povećanje sigurnosti u slučaju požara, osiguravanje zdravih unutarnjih klimatskih uvjeta, unapređenje statičnosti, posebice za povećanje otpornosti potresa i druge mjere koje su namijenjene poboljšavanju kvalitete same zgrade. I na posljedku, prihvatljiva je kružna energetska obnova koja je isključivo prihvatljiva za napuštene zgrade, a ona obuhvaća mjere kojima se postojeće napuštene zgrade dovode u funkciju za obavljanje društvene djelatnosti, te se uz ove mjere obvezno provode mjere energetske učinkovitosti, zaštite od požara i osiguranje pristupačnosti osobama s invaliditetom i smanjene pokretljivosti. Ukratko, kružna energetska obnova u stvari podrazumijeva kompletno stavljanje u funkciju napuštene zgrade ukoliko ona zadovoljava ranije navedene kriterije. Napomena za sufinanciranje sveobuhvatne obnove, odnosno što je potrebno uključiti. Sveobuhvatna obnova podrazumijeva
integralnu energetsku obnovu ili dubinsku energetsku obnovu, dakle mora sadržavati minimalnu uštedu od 50% ili uštedu toplinske energije ili uštedu primarne, odnosno toplinske i primarne energije, kako je definirano dubinskom obnovom. Mora sadržavati jednu ili više mjera za smanjenje rizika povezanih s djelovanjem potresa, odnosno povećati potresnu otpornost zgrade za najmanje 10% iznad postojeće, te jednu ili više mjera povećanja sigurnosti u slučaju požara. Mjere za smanjenje rizika povezanih s djelovanjem potresa mogu se provoditi samo na zasebnim konstrukcijskim cijelinama zgrade javnog sektora prema građevinskom projektu i projektnoj dokumentaciji. Odnosno, kako smo ranije rekli, prihvatljivo bi bilo i intervencija na dijelu zgrade javnog sektora, no u ovom slučaju, ukoliko je riječ o mjerama otpornosti na potres, naravno mora uključivati cjelovitu zgradu. Sveobuhvatna obnova se može sufinancirati za zgrade javnog sektora koje nisu oštećene potresom ili za zgrade javnog sektora koje su imale samo nekonstrukcijska oštećenja od potresa te su provele obnovu sukladno važećem tehničkom propisu za građevinske konstrukcije razine 1. Što se tiče prihvatljivosti aktivnosti, tu ima nekoliko različitih kategorija, prva od kojih je izrada projektno-tehničke dokumentacije. Prihvatljive aktivnosti u kontekstu te izrade su energetski pregled i energetski certifikat prije obnove, koji se odnosi na zgrade čija bruto površina ne prelazi 250 m2, izrada projektno-tehničke dokumentacije koja se odnosi na glavni projekt, prikaz primjenjivih mjera zaštite od požara, elaborate, iskaznice energetskog svojstva zgrade, troškovnike ugrađene opreme i sl., te energetski pregled i energetski certifikat nakon obnove. Druga kategorija, koja se zove energetska obnova, se odnosi prvo na provedbu mjera koje su mjere energetske učinkovitosti i smanjenja potrošnje vode, odnosno obnova ovojnice zgrade, povećanje toplinske zaštite ovojnice, hidroizolacija, drenaža, vanjski sustavi za zaštitu od sunca, ugradnja zelenog krova, odnosno ozelenjenog pročelja, sanacija oštećenja na građevinskim elementima, također ugradnja novih ili zamjena, odnosno poboljšanje postojećih tehničkih sustava zgrade koji uključuju tehničku opremu za grijanje, hlađenje, ventilaciju, klimatizaciju i pripremu potrošne tople vode. Ugradnju novih ili izmjenu, odnosno poboljšanje postojećih sustava koji se koriste iz obnovljivih, to jest kojima se koriste obnovljivi izvori energije za grijanje i ili pripremu potrošne tople vode. Unapređenje postojećeg sustava u zgradi ili novo priključenje na učinkoviti sustav centraliziranog grijanja, ugradnju fotonaponskih sustava za proizvodnju električne energije iz obnovljivih izvora energije i ugradnju spremnika električne energije. Nadalje, zamjenu unutarnje rasvjete učinkovitijom, uvođenje sustava automatizacije i upravljanja zgradom, uvođenje sustava daljinskog očitavanja potrošnje energenata i vode, uvođenje kontrolnih mjernih mjesta, unapređenje sustava za smanjenje potrošnje vode i sustava kružne uporabe vode. Sljedeća kategorija energetska obnova odnosi se na provedbu mjera. To su mjere kružne obnove za dovođenje napuštene zgrade u funkciju za obavljanje društvene djelatnosti, a koja se odnosi na sve potrebne pripremne, zemljane, konstruktorske, instalaterske i završne radove te ugradnju građevinskih proizvoda, opreme ili postrojenja. Mjera za osiguranje pristupačnosti osobama s invaliditetom i smanjene pokretljivosti, koja se odnosi na provedbu novih rekonstrukcije postojećih elemenata pristupačnosti, uvođenje dizala, rampa, vertikalne podizne platforme, podizne sklopive platforme i sl. Mjera ugradnje elemenata zelene infrastrukture, neke od kojih smo ranije spomenuli, ugradnja zelenog krova ozelenjenog pročelja zgrada, urbane vrtove na krovovima, terasama, balkonima i lođama, te ozelenjavanje pročelja, uređenje novih te postojećih zelenih površina. Mjere održive urbane mobilnosti koje se odnose na parkirališta za bicikle, mjere elektromobilnosti koje se odnose na punionice ili stanice za punjenje električnih vozila s pripadajućom infrastrukturom. Mjere za unapređenje ispunjavanja
temeljnog zahtjeva mehaničke otpornosti i stabilnosti zgrade vezano na smanjenje rizika povezanih s djelovanjem potresa, što smo sad već spomenuli nekoliko puta, mjere povećanja sigurnosti u slučaju požara, te mjere unapređenja zdravih unutarnjih klimatskih uvjeta. Nadalje, prihvatljiva aktivnosti i stručni nadzor, projektantski nadzor, usluga koordinatora zaštite na radu tijekom građenja, upravljanje projektom i administracija koja se odnosi na izradu obrasca za prijavu projekta, administraciju i tehničku koordinaciju, poslove upravljanja projektom, financijskog upravljanja i izvještavanja, planiranje i izrada dokumentacije za nadmetanje i sl. Te promidžba i vidljivost unutar koje je obvezno pripremiti objave na službenim internetskim i stranicama društvenih medija ako postoje, naljepnice za nabavljenu opremu, trajna ploča za prostor, odnosno za građevinu koja je obnovljena, reklamni panoi i plakati. Također može se provoditi, a nije obvezno, priopćenja ili konferencije za medije. Prihvatljivost troškova odnosi se na troškove vezane uz izradu projektne dokumentacije iz prihvatljivih aktivnosti, troškove obnove zgrade javnog sektora iz prihvatljivih aktivnosti koji između ostalog sadržavaju troškove ugradnje kotlova i sustava grijanja na prirodni plin, prihvatljive u slučaju ako se zamjenjuje postrojenja na bazi ugljena, treseta, lignita ili naftnog škriljavca. Nadalje, trošak vezan uz provođenje ispitivanja s izdavanjem mjernih ispitnih protokola i atesta, čija obveza je određena glavnim projektom. Također, trošak vezan uz stručni nadzor građenja, projektantski nadzor i koordinatora zaštite na radu tijekom građenja, trošak izrade obrasca za prijavu projekta, trošak izrade dokumentacije na nadmetanje. Ova dva navedena su u kontekstu upravljanja projektom i administracije, što smo ranije spomenuli kao prihvatljivu aktivnost, trošak povezan s aktivnošću upravljanja projektom kao troškovi savjetodavnih usluga koje pružaju vanjski konzultanti, troškovi osoblja prijavitelja kao troškovi provedbe projekta, troškovi za promidžbu i vidljivost projekta, od kojih smo obvezne ranije naveli, a odnose se na troškove objave na službenoj internetskoj stranici korisnika, trošak izrade naljepnica, trošak izrade trajne ploče, reklamnog panoa ili plakata, te troškovi priopćenja i konferencija za medije koji su prihvatljivi, ali nisu obvezni u odnosu na prethodne koji su ujedno i obvezni. Na posljedku, trošak PDV-a, ukoliko PDV nije povrativ, je također prihvatljiv na projektu. Visina potpore, kao što možete vidjeti u ovoj tablici sa pripadajućom legendom desno sa strane, ovisi o predmetnoj aktivnosti, odnosno onome što će se provoditi, te je ograničena temeljem maksimalnih prihvatljivih troškova, ali i maksimalnog intenziteta potpore, odnosno postotka sufinanciranja. Kod izrade projektne dokumentacije u kontekstu energetskog pregleda i energetskog certifikata prije obnove zgrade čija ukupna korisna površina ne prelazi 250 metara kvadratnih, predmetni trošak je prihvatljiv u maksimalnom iznosu od 2 eura po metru kvadratnom građevinske bruto površine, te je isti iznos prihvatljiv neovisno o vrsti energetske obnove, bila to integralna, dubinska, sveobuhvatna ili kružna. Što se tiče izrade glavnog projekta energetske obnove, u slučaju integralne energetske obnove prihvatljivo je 9 metara po kvadratu građevinske bruto površine, za dubinsku obnovu prihvatljivo je 15 eura po metru kvadratnom za 15 eura po metru kvadratnom građevinske bruto površine. U slučaju sveobuhvatne obnove prihvatljivo je 18 eura po metru kvadratnom građevinske bruto površine, te u slučaju kružne obnove prihvatljivo je također 18 eura po metru kvadratnom građevinske bruto površine. Isprike, ima puno pojedinih troškova i elemenata prihvatljivosti, a kod ovih stručnih izraza povremeno se zna pobrkati malo jezik. Nadalje, energetski pregled i energetski certifikat nakon obnove jesu prihvatljivi, te neovisno o vrsti obnove iznose 3,5 eura po metru kvadratnom građevinske bruto površine. U slučaju izrade dokumenata, za svaku od ovih vrsta energetske obnove, maksimalan intenzitet potpore prihvatljivih troškova, odnosno postotak sufinanciranja, iznosi 85%. U slučaju energetske obnove, konkretno provedbe
mjera prihvatljivo je u slučaju integralne energetske obnove 450 eura po metru kvadratnom građevinske bruto površine, u slučaju dubinske obnove 770 eura po metru kvadratnom, u slučaju sveobuhvatne obnove 917, a u slučaju kružne obnove 930 eura po metru kvadratnom građevinske bruto površine. Kod provedbe ovih mjera za integralnu energetsku obnovu prihvatljivo je sufinanciranje u iznosu od 60%, a za ostale vrste obnove prihvatljivo je 80% potpore, odnosno prihvatljiv intenzitet potpore iznosi 80%. Stručni nadzor građevina, građevinski nadzor te koordinator zaštite na radu tijekom građenja je prihvatljiv do ukupnog maksimalnog iznosa od 158.400 eura, neovisno o vrsti energetske obnove, a intenzitet potpore, odnosno postotak sufinanciranja, je ponovno u slučaju integralne energetske obnove 60%, a za sve druge vrste obnove 80%. Upravljanje projektom i administracija, neovisno o vrsti obnove, može maksimalno iznositi 5.500 eura, a sufinancira se isto neovisno o vrsti obnove u iznosu maksimalno 85%. Isto kod promidžbe i vidljivosti, neovisno o vrsti obnove i maksimalni iznos prihvatljivih troškova i maksimalni intenzitet su isti za sve vrste. Maksimalni iznos je 3.000 eura, a maksimalni intenzitet, odnosno postotak sufinanciranja, je 85%. Visina potpore iznosi najmanje 30.000, a najviše 12 milijuna eura, odnosno najniži iznos projektne prijave mora sadržavati minimalno 30.000 eura vrijednosti proračuna, a maksimalno može iznositi 12 milijuna eura. Ukupna alokacija u ovom pozivu je 106 milijuna eura, koja se dijeli u dvije grupe. Prva grupa je potpomognuta i brdsko-planinska područja, te ovom alokacijom primijenjeno 21, to jest stavljeno na raspolaganje 21 milijun eura, a za drugu grupu, koja se odnosi na sva ostala područja, 85 milijuna eura. Rok za dostavu trenutno ne postoji, kao što smo rekli, ovaj natječaj se nalazi na e-savjetovanju, te se nadamo da će uskoro biti objavljen. U slučaju objave ovoga natječaja, to jest bilo kakvih izmjena temeljem e-savjetovanja, a pri samoj objavi možete nas zapratiti za nove videe i obavijesti ukoliko su nastupile određene izmjene. Vrlo je vjerojatno da ćemo staviti na naš YouTube kanal novi video u kojem ćemo ukratko proći bilo kakve izmjene koje su nastupile, te nas slobodno zapratite ili na predmetnom kanalu ili na bilo kojoj od naših drugih društvenih mreža. A ako vas ovaj poziv zanima ili ste zainteresirani za više informacija, slobodno nas kontaktirajte. Zapratite naše kanale, te se nadamo da ćemo uskoro biti u kontaktu. Lijep pozdrav!